hvala na ovoj lijepoj najavi i ovoj skrbi i brizi za mlade. I ja se još uvijek smatram i jesam mlad, iako sam u javnom sektoru prilično rijetka zvjerka, jer 8 godina upravljam javnim poduzećem, a to je respektabilan rezultat. Ja se vodim onom starom hrvatskom da se čovjek probija dok je mlad, a kasnije pazi da se mladi ne probijaju. E pa, poštovane dame i gospodo, ili što bi mi u Dubrovniku rekli, gospođe i gospare, lijepi pozdrav u ime Zračne luke Dubrovnik i doista evo i meni se otme uzdah kad vidim ovaj prvi slajd i ovu sliku Dubrovnika iz zraka ili što bi vi informatičari rekli iz klauda. I to me uvijek podsjeti na onu izjavu poznatoga Georgea Bernarda Shawa koji je rekao: ako tražite raj na zemlji, potražite Dubrovnik. E sad, taj i takav Dubrovnik ima onu tipičnu i osnovnu karakteristiku svakog raja. A znate koja je to? U njega je teško doći. Do nas nema ni metra autoceste, nema ni metra pruge, odvojene smo teritorijem druge zemlje ili još dvije zemlje, znači odvaja nas Bosna i Hercegovina od matice Hrvatske i Europske unije, omeđuje nas opet ta ista Bosna i Hercegovina i Crna Gora i akvatori talijanski. Tako da zaista najbolji način kako do njega doći je zračnim putem, a da bi se to moglo, morate imati uspješnu, dobru, efikasnu zračnu luku. Par informacija o nama. Malo ćemo se reklamirati. Mi smo isto naučili kako vi informatičari prodajete ovaj virtual reality. Mi onda isto prodajemo neku dogmu pa kažemo, neka me ne zamjere kolege cestari ako ih ovdje ima, mi volimo aerodromci reći: 2 kilometra ceste vas ne vode nigdje, ali 2 kilometra piste vas vode svugdje gdje želite doći. Sad imam mali problem, jer kao svaki direktor koristim se onom svojom osnovnom funkcijom delegiranja, pa su neki moji radili ovu prezentaciju, a ja je nisam vidio. Ne vidim tamo šta piše, ali trebao bi znat pričati o svome postupu, pa ću se samo malo sagnuti. Aha, dobre. Dakle, to je tko smo, šta smo, gdje smo, čime se bavimo. Logično je da smo i katalizator gospodarskog rasta i ključni prometni oslonac na hrvatskom jugu. Vidite ovdje je neki lijepi podatak da smo imali neke 294 milijuna prihoda i čak 85 milijuna kuna dobiti. Nije sad to ono što mislite i nemojte slučajno pomisliti da je to lako i jednostavno. Nemojte pomisliti da su aerodromi prirodni monopoli pa je to zato tako. Nemojte javljati avio kompanijama jer će oni reći: bile bi vam jeftinije karte da ovi na aerodromima nama ne deru kožu pa su zato ovako zaradili. U prilog tome podatku govori činjenica da zbilja 2/3 aerodroma u Europskoj uniji naše veličine, dakle to su regionalni aerodromi do 5 milijuna putnika, posluje s gubitkom i subvencioniraju njihovi vlasnici, da li lokalna samouprava, da li privatni vlasnici, ali nije lako na toliku ekonomiju, na toliki obujam poslovati s ovakvom dobiti. Zašto smo to napravili? To smo napravili zato što je Plamenko jako dobro rekao u uvertiri, da je na dijelu majka svih bitaka i najvažnija politika svih politika, to je ona kadrovska, pa je to zato što je rukovodstvo uspješno i sada to treba i onome voditi računa. Sad su ovi natječaji u javnom sektoru aktualni, pa smo da morali ove brojke podići ovako. Mi smo ostvarili skoro 2 milijuna putnika prošle godine sa senzacionalnim rastom od gotovo 17% kojih je iznenadio svih nas i sad neću tvrditi da je to rezultat naše genijalnosti, nego očite činjenice događaja i u Turskoj i na sjeveru Afrike, sigurnosno-političke situacije koja je preusmjerila turističke tokove iznad naših očekivanja, pa je tako bilo taj dobar rast, a ove godine očekujemo još i veći. Vidite, ovdje također imamo se za pohvaliti da poslujemo sa više od 55 avioprevoznika. Mislim da smo s time vodeći aerodrom u ovome dijelu Europe, jer zbilja to potvrđuje i ovu atraktivnost putnika i svaka iole značajnija aviokompanija leti prema nama i ravnomjerno su zastupljeni svi tipovi prijevoza, dakle i tradicionalne aviokompanije, one brzo rastuće, niskotarifne, zbilja se u Dubrovnik i može doći i putovati u bilo koji dio Europe i po atraktivnim i primamljivim cijenama. Ono što nas sada određuje jako značajno, to je ovo radi čega sam i pozvan ovdje, to je naš projekt razvoja i obnove. Znate, mene jako ispunjena činjenica, nisam tada bio tamo, naravno bio sam mali, bio sam dijete, ali ne tako davno na ovome dijelu hrvatskog tla u Konavlima, prije nešto više od 20 godina,
jedina svjetlost koju ste mogli vidjeti je bila zračna ruka u plamenu. A danas, kada dolazite u Konavle koje svijetle ko Las Vegas, uvjerljivo najveće svjetlo koje vidite je svjetla reflektora i nove zgrade, putničke zgrade našega terminala. I eto, to uzdignuće aerodroma iz pepela do onoga gdje danas stvarno je za pohvalu svim njenim radnicima koji su je evo, doveli do ovoga što je ona danas. Sam je uvod u projekt. A znate vi nas Dubrovčane, mi smo ono navikli, to je ta stoljetna diplomacija, kad ima šansu poći u neki Konstantinopol, Carigrad, Brisel, pa da tamo usput uzmeš neke novce i sačuvaš svoju slobodu, onda mi to gledamo iskoristiti. Pa smo mi dosta na vrijeme, je moj tim krenuo još 2010. godine, kad smo vidjeli da stremimo EU i da ćemo brzo u nju ući, gledali smo koje su to financijske poluge koje nam stoje na raspolaganju, da mi budemo spremni onda kada to bude moguće da apliciramo. I među prvima smo to zapravo u Hrvatskoj i napravili. Mi smo jedan od prvih velikih projekata koji je zadobio povjerenje Europske komisije da bude sufinanciran s njenu stranu. Da bi to bilo moguće, to nije bilo na lijepe oči, to nije bilo na lijepi Dubrovnik. To je ipak trebalo podastrijeti ozbiljnu dokumentaciju i trebalo je nekoliko godina da bismo mi imali taj paket kojega onda vidite ovdje po slajdu su odobrili prvo ovaj DG Competition, dakle za konkurentnost, pa sva hrvatska tijela, pa hrvatske vlade o sufinanciranju. Imali smo asistenciju od Jaspers tima koja nam je bila jako dobra. Sve to zajedno je bila kruna prošle godine u srpnju kada je Europska komisija napokon donijela odluku o grantu i dodijeli 158 milijuna eura bespovratnih sredstava za naš projekat čija procijenjena vrijednost je 225 milijuna eura. Nadam se da ćete se složiti da je stvarno riječ o respektabilnom rezultatu. Od čega se projekat sastoji? Pa sastoji se u prvom redu ono što je po nas najznačajnije, to je rekonstrukcija samoga terminala kojega sada iz tri razvojne faze, mi smo to nazvali faza A, faza B i faza C, sklapamo u jednu zgradu. Hrvatski konzorcij je dovršio koncem godine to novo krilo terminala. Mi smo ovih dana već ušli u njegovu kontaktnu zonu i sad nakon ovih par suhoparnih podataka ja ću vas provesti kroz tu slikovnicu da vidite kako to izgleda ili kako će još bolje izgledati kada mi to konačno otvorimo i polovicom mjeseca svibnja. Nabavili smo izuzetno važnu i složenu sigurnosnu opremu, nove trake, radit ćemo novo gorivno postrojenje, obnavljat ćemo svoju pistu, to je jedna od najdužih pista u Hrvatskoj koja je izgrađena 62. godine, ozbiljno oštećena također u Domovinskom ratu, blago sanirana, ali vapi za temeljitom rekonstrukcijom i to je sljedeći veliki projekat koji nas čeka i čiji tender je upravo u tijeku. Što se tiče ciljeva projekta, naravno da je to poboljšanje povezanosti i dostupnosti Dubrovnika, smanjenje nezaposlenosti, znači ponovo postićemo gospodarski rast. Sretna okolnost je da se kroz proces javne nabave je došla hrvatska operativa i hrvatski izvođači koji su do sada radili ovo. Vidjet ćemo šta će biti od sljedećeg natječaja, ali uvjeren sam koji god konzorcij da to dobije da će također koristiti hrvatsku pamet i hrvatske izvođače. Naravno, nema gospodina iz Ministarstva unutarnjih poslova, ali ono što nam ostaje u zadaću je da ispunimo i uvjete za Schengen. Dakle, mi smo tu prvi na udaru i mi smo to sa svojim projektom novog terminala uspješno implementirali i mi smo unutar 24 sata spremni da se prilagodimo na Schengen režim. Što se tiče sredstava, vidite da financiramo cijeli projekat vlastitim sredstvima i zato nam treba svaka ona zarađena kuna i svaki zarađeni euro. Također imamo zajam od Europske investicijske banke u iznosu od 22 milijuna eura, 10,5 milijuna eura od Hrvatske banke za obnovu i razvoj i naravno EU fondovi sa ovim velikim iznosom kojega sam vam rekao. U prvoj fazi, dakle vrijednost projekta, prva faza se financira iz Europskog operativnog programa Promet i to je vrijednost 65 milijuna eura, a ovaj veći dio od 160 milijuna eura nam slijedi i o tome ćemo sigurno podrobno izvijestiti javnost kad natječaj bude okončan. Evo kako to izgleda, gledano sa zračne strane, ta naša nova zgrada, sada vidimo ovako, znači na krajnjoj desnoj strani je ta zgrada A iz koje smo pokrenuli samu obnovu i rekonstrukciju, pa smo 2010. godine otvorili ovaj središnji dio zgrade gdje se sada vide samo ova dva mosta, aviomosta, to je zgrada B i zgrada C, ova koja treba biti otvorena u svibnju, upravo se u nju ugrađuju dva dodatna aviomosta i očekujemo njenu punu funkcionalnost u svibnju.
još nekoliko fotografija, tu ću biti vrlo brz. Svi oni koji su posjećivali Dubrovnik i koristili naše usluge u posljednjoj dekadi imaju priliku sad samo na slici vidjeti interijer takozvane zgrade A, koji nam je služio kao prostor za registraciju putnika. Vidite da to nije razina uređenosti koju zahtjeva jedna međunarodna zračna luka, k tome još i takvoga grada kao što je Dubrovnik, ali naravno da nismo željeli rasipati novac, s obzirom da upravo ovih dana se u tom istom prostoru se implementira složeni sustav traka za prtljagu i to u konačnici postaje samo sortirnica prtljage. Zato i nismo htjeli graditi nekakav veliki luksus, to smo napravili u novoj zgradi. Ovo su već detalji interijera nove zgrade. Evo, ekskluzivno imate priliku vidjeti kuda će prolaziti naši putnici. Već su postavljeni novi šalteri za samoregistraciju putnika, naravno i ova čitava nova linija novih šaltera za registraciju putnika. Mi smo razumijevanjem nadležnih ministarstava već ušli u kontaktnu zonu novoga terminala, jer za razliku od situacije u Zagrebu, mi nismo bili u mogućnosti graditi zgradu aerodroma na novoj lokaciji, mi smo istovremeno i tu je stvarno čestitam na umijeću svim izvođačima radova da su uspjeli tako veliki posao odraditi u zgradi u kojoj se zapravo radi svakodnevno. Mi nismo imali mogućnost nijednog trenutka reći hvala lijepo, zatvorimo vrata pa sad se vidimo za par mjeseci kad bude gotovo. Dakle, mi smo imali izvođače u interijeru i vanka, dizalice, bagere, miješalice u situaciji kad smo imali stotine aviona, tisuće putnika, pa ovu javnost s ove strane koja čeka taksiste, agencijaše, autobuse i stvarno jako, jako dobar posao je odrađen. Možemo poslužiti nekome za primjer. Evo još malo tih naših novih šaltera za koje kažu da su jako moderni, a ja se nadam i da će biti efikasni. Naravno, svakodnevno se implementiraju nove i trgovine i dućani i bez obzira što vam sada zgrada ovako, baš sad gledam po ovim slikama, nisam ih prije vidio, iako normalno poznam zgradu, ovako izgleda na 50 nijansi sive, ali bez obzira što vam god padalo na pamet za tih 50 nijansi sive, kod nas vas neće dočekati bičevi. Znamo nekad biti malo žešći na ovome zaštitnom pregledu, ali mi vam nudimo, mi ipak nudimo samo onu bazičnu ljubav i širok osmijeh, dobrodošlice kad god došli kod nas. I naravno da kad uđemo u ove prostore u punom smislu da će tu zasvijetiti neke reklame i da će to izgledati puno atraktivnije nego li što je ovako na slikama. Evo vidite kako je to bilo u svibnju 2016. U listopadu je već malo bolje sa namještajem i evo uskoro ćemo tu imati tu ceremoniju otvaranja. Nadam se da ovih slika nema baš previše. Evo dobro, ovdje su i nove trake. Vidio sam jutros na Zagrebačkom aerodromu, njihovi zaista jako, jako dobro izgledaju, ali evo to je naravno i veći aerodrom i sa većim predviđenim prometom. Ove koje mi imamo, vjerujem da će nama biti sasvim dostatne i svrsishodne. Ovo što vam djeluje kao jedna čudna kutija, ali kutija je izuzetno visoke vrijednosti, a još veće važnosti. Ovo je jedan od dva novo nabavljena sustava za automatsku detekciju eksploziva. Išli smo na najsofisticiranijeg proizvođača iz razloga što ipak imamo ambiciju u čim skorijem roku ponovo ostvarivati letove prema Sjedinjenim Državama. Da biste to bili u mogućnosti, morate imati i opremu koju odobrava njihova administracija za sigurnost, dakle američki Transport Security Administration. Ova oprema u potpunosti udovoljava njihovim visokim standardima i to nam dakle daje ipak mogućnost da kad sjednemo sa američkim aviokompanijama da možemo s ponosom potvrditi da mi zadovoljavamo sve njihove kriterije. Evo, još jedna slika aviomosta. To je ono, hvala na pažnji. Ja vam moram reći da bez obzira što nam se možda svima učinilo kad smo došli, pa onaj prvi glas i pojava nikad zgodnije Barbare Kolar, koja nam je rekla da smo dobili ovdje besplatan sendvič, kruasan, bit će besplatan ručak. Ja vas moram razočarati, nema vam s ovim Kingovcima ništa baš tako besplatno. Oni su meni rekli, čuješ, daćemo ti šansu, dobit ćeš stage, svjetlo, rasvjetu, mikrofon, ovo sve što je nabrojano, dobit ćeš respektabilan auditorij, cirka 500 ljudi, dobit ćeš ljude iz visoke politike, svi će te vidjeti, mediji te prate,
Ali kaže, znaš, ovaj tvoj projekat, on je u fokusu i medijske javnosti, i stručne javnosti, i one vulgaris javnosti, pa i u fokusu Ministarstva javne uprave. Srećom nije Ministarstvo unutarnjih poslova, barem ne, izuzev onoga dijela vezano za Schengen, što se ja nadam. Ali su mi rekli, daj bogati, onda reci da i oni šalteri, i oni rengeni, i one trake, to je isporučeno od strane Kinga City. E sad, to je taj moj reklamni dio. I sad Vedrana se vamo smije i sad ono u EBRD, u odjelu za rizike, zvoni crveno svjetlo. Jer kaže, sad kad si rekao to, stavio si se u veliku opasnost. Jer normalno, džaba meni i ona rezultat, džaba ovi europski fondovi, moj šarm, nova frizura, rečitost, sve to džaba. Ako sutra kad mi to otvorimo, to ne bude funkcioniralo. Ne budu se mogli registrirati putnici, ne bude sigurno pregledana prtljaga, ne budu išle trake i kuferi. Pa neće proći tri dana, džaba, kako sam zovio, inovativnost odmah. Moj ministar može tolerirati sve, ali revoluciju nipošto. Tako da ja s ovim završavam i izražavam naravno i zadovoljstvo za suradnju, ne samo sa ovom firmom, nego vidim tu ima puno i naših i drugih partnera i hvala vam što ste svojim vrijednim radom doprinijeli na razvoj i uspješnost ovoga projekta. Ja zaista nemam sumnje da će sve ono što ste u njega implementirali, izgradili, ugradili, postavili, da će savršeno funkcionirati i vama i tisućama ili milijunima drugih putnika. Ja želim što više uspješnih slijetanja i uzlijetanja iz Račanluke Dubrovnik. Evo, hvala vam.